svojim plećima. Izlaze nam dakle igrači jedne i druge momčadi na travnjak. Cibalija u crnim dresovima, Rijeka u ovim svojim standardnim bijelo-plavima. Evo, dugo vremena nije se imala priliku gledati jedna ovakva utakmica na ovome stadionu, pa nadamo se da ćemo uživati u ovome susretu, a i za vas širu publiku koja inače ne prati Supersport prvu nogometnu ligu, da vidi kakva je Cibalija u ovim trenucima. Možemo se lagano i posvetiti sastavima jedne i druge momčadi. Što se tiče Cibalije, pogledat ćemo prvih 11 s kojima kreće trener Siniša Sesar u ovaj dvoboj. Dakle, u stvari najbolje što ima na raspolaganju, izvešće na travnjak trenutačno trener devetoplasirane momčadi prve nogometne lige: Križanović, Iša, Segi, Belančić, Crnčec, Vrdoljak, Rafa, Pereira, Bajić, Bosak, Pejić, Miljanić i Lasić. Ovako bi to trebalo izgledati, s Miljanićem u vrhu napada i dva potentna krila, Bajićem i Pejićem. Dakle, to je to što se tiče Cibalije. Pravdu će dijeliti danas, kao što smo rekli, Mario Zebec, glavni sudac, Kristijan Novosel i Vedran Đurak, njegovi su pomoćnici. Četvrti sudac je Toni Dadić. VAR sobe u ovoj utakmici nema. Tako da i to riješimo. S druge strane, kod Rijeke dobio je priliku startati u prvih 11 nominalno pričuvni vratar, čovjek koji ima najveći hendikep ove sezone u Supersport HNL-u, Martin Zlomislić. A taj hendikep je što mu je Nedeljko Labrović suigrač, Zlomislić je i kapetan na ovome dvoboju. Janković, Galešić, Petrović, Grgić, Hođa, Radeljić, Linković, Smolčić, Bogojević i Franjo Ivanović. To je u stvari početna 11-orka kod trenera Željka Sopića. Evo, primjerice, Dilaver, Pašalić su na klupi, Toni Fruk također od igrača koje smo navikli gledati u prvih 11, Nedeljko Labrović i to je to. Prvi napad na utakmici imat će Cibalija. Odmah su počeli s bučnom kulisom navijači jedne i druge momčadi. Pa započeo nam je ovaj susret, odmah agresivno ide prema naprijed Franjo Ivanović u nastojanju da brzo osvoji loptu za Rijeku. Ove sezone u kupu odradili su jedni i drugi po jednu utakmicu. Rijeka je u Novskoj pobjedila nižaligaša Libertas s 9:0. A u još jednom kultnom klasiku za sve HNL romantičare, Cibalija je slavila sa 6:0 protiv Zagreba. Zanimljivo, danas gledajući, Libertas i Zagreb su članovi istog ranga natjecanja, onako da skratim priču, pete razine kvalitete u Hrvatskoj. Ostala je lopta u terenu, sačuvao ju je Karlo Išasegi. Kapetan Cibalije, uspio tu Niko Janković doći do pozicije za ubačaj. Obranili su se Vinkovčani. Smolčić na ljevom boku, Bogojević na desnom na početku ovog dvoboja. I Smolčić će izvesti aut, dug ubačaj u peterac. Izbacili su to domaćini, no druga lopta je već ponovno kod Smolčića, koji ovaj puta diže nogom prema petercu. I pokušaj izlaska Cibalije u kontranapad. Naprijed je Karlo Miljanić, najistureniji igrač. 21-godišnjak koji je u omladinskim kategorijama skupio dresove 3 od 4 najjača hrvatska kluba. Jedino u Rijeci nije igrao, igrao i za Osijek, i Dinamo i Hajduk. Siniša Sesar uhvatio se vruće krumpira zvanog biti trener Cibalije. Posljednjih par sezona nekako su se i stvari promijenile u Vukovarsko-srijemskoj županiji, pa je Vukovar u stvari preuzeo primat kao nositelj kvalitete nogometa u ovom dijelu Hrvatske. Naravno, uz Osijek koji je priča za sebe. A Cibalija, nažalost, muku muči sa nekim starim problemima koji datiraju, pa možda čak iz vremena prije nego što su se današnji igrači Cibalije i rodili.
Traži se naprijed Miljanić, dobro je postavljen Radeljić. Ali njegova lopta je prejaka prema Silviju Ilinkoviću. Željko Sopić ostao je sa svojom momčadi u Slavoniji. Nakon remija s Osijekom bez pogodaka 0-0, ostali su Riječani u Vinkovcima, a trenirali su na terenima Bedema iz Ivankova. Naravno da je svoje prste u tom angažmanu imao i sportski direktor Rijeke Darko Rajić Sudar, rođeni Vinkovčanina, ali u stvari čovjek iz Ivankova. Evo, na primjer, posljednji puta kada je Cibalija prošla u ovaj drugi krug među 16 najboljih u Hrvatskom nogometnom kupu, bilo je to 2018. godine, i ovdje igrala protiv Istre, izgubila 3-2. Tada je Istra također boravila i trenirala u Ivankovu, zato je Darko Rajić Sudar bio trener te momčadi te godine. Aut za domaći sastav. Iša Segi, duga lopta prema Miljaniću, nadskočio ga je Radeljić, ali Radeljić je tu izgleda pogodio u glavu Miljanića. Sudar glavom u glavu, definitivno bolno. U posljednje vrijeme u pravilu smo navikli gledati kod Rijeke stoperski par Dilaver-Mitrović, Dilaver na klupi, Mitrović ovdje u društvu svoje obitelji na tribinama. Iša Segi izvodi aut, šalje to u sredinu. Evo možda i prilike za udarac. Zlomislić mora braniti, opalio je Josip Pejić. Peta minuta susreta. Cibalija je prva koja je zapucala. Već je pokušala Rijeka odgovoriti preko Alena Grgića na desnoj strani, no uzeo je Marin Belančić loptu. Smolčić izbacuje u aut. Odmah se diže buka tamo s tribine na kojoj su vinkovački ultrasi. Čisto oduzeta lopta. I s jedne i s druge strane. Veldin Hođa. Poslana lopta naprijed, naravno tu nema i Lindona Selahija, također nije u zapisniku neizostavnog člana prvih 11 kod Rijeke. U sredini terena Petrović, Hođa i Ilinković. Trojka koja je, uvjeren sam, ove sezone nije igrala ni jednom zajedno. Od prve minute sigurno, a možda čak ni u jednom jedinom trenutku općenito na utakmici. Pokušao je ubaciti Alen Grgić. Očistila je obrana Cibalije. Smolčić vraća natrag do Martina Zlomislića. Galešić. Radeljić. Glavom odnosi loptu Belančić, međutim samo do igrača Rijeke. Utrčava Grgić upravo iza Belančića. Grgić u 16, Grgić obranio je Križanović. Ali sviran je i prekršaj u napadu Rijeke. Prva ozbiljnija situacija za goste na ovome dvoboju. Idemo vidjeti još jednom. Hitronogi Grgić. Ušao je iza leđa vinkovačke obrane. A Križanović se zagrijava za ovaj dug dan u uredu. Pejić
Evo, s jedne strane Grgić, s druge Pejić. To su igrači koji su uputili udarce u ovih 7,5 minuta koliko traje utakmica. Franjo Ivanović. Dobra lopta Ivanovića prema Niki Jankoviću. Janković na ulasku u 16 metara. Produžit će loptu za Smolčića. Smolčić nije u prilici uputiti centaršut. Vratili su se u međuvremenu igrači u crnim dresovima na svoja radna mjesta u obrani. Grgić i Bogojević. Evo prilike Bogojeviću za ubačaj. Bogojević šalje na drugu vratnicu. Izbacio je David Bosak. David Bosak najmlađi na travnjaku, 18 mu je godina. Ilinković, dolazi Galešić iz drugog plana. Galešić kombinira, ali previše tu igrača u crnim dresovima koji će brzo pokušati izaći prema naprijed. Miljanić bježi, ali Miljanić je u zaleđu. Diže tamo Kristijan Novosel zastavicu. Znači je zaleđe napadača Cibalije. Taman je zakoračio preko centra. Produžio Janković loptu do Smolčića. Smolčić prema Ivanoviću. Ivanović povratna. Prilika za udarac preko gola Silvio Ilinković, 10. minuta. Imao je prostora s kakvih 18 metara opaliti Ilinković, ali nije natjerao na intervenciju Ivana Križanovića. Inače, momka iz Sesveta, 21-godišnjak koji čuva mrežu Cibalije, stigao iz Intera i Zaprešića. 10 minuta igre za nama u Vinkovcima na utakmici osmine finala Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Cibalija Rijeka 0-0. Ilinković blokiran, blokirao ga je Bosak. Rafa Pereira vraća natrag loptu do vratara. Dva igrača ima Cibalija u svojim redovima na posudbi iz Varaždina. Jedan je Rafa Pereira, drugi je Hrvoje Crnčec na stoperskoj poziciji. Biće ovdje samo ispucavanje za domaćeg vratara. Prekršaj igrača Cibalije. A ovdje će se pružiti ruka Jurici Bajiću. Tu je Martin Vrdoljak napravio prekršaj. A Jurica Bajić kasnije završio na travnjaku. Jedan od iskusnijih u redovima Cibalije. Ponika u ovome klubu. Jako lijepo se okrenuo uz aut liniju Josip Pejić. I onda je srušen na travnjak. Bruno Bogojević u dresu Rijeke. Onako neposredno mu se dogodilo na početku karijere da je upravo on trasirao put ka prvom i jedinom naslovu prvaka Rijeke 2017. godine. Eto, jučer su posljednju utakmicu kola u Supersport HNL-u igrali Slaven Belupo i Dinamo. Posljednji put kad je Slaven Belupo pobjedio, tada bilo je 2-1 protiv Dinama 17. A ovaj ubačaj ide preko gola, u gol out, Iša Segi obacio. Da,
te 2017. posljednji put Slaven Belupo dobio kod kuće Dinamo. Zabio Bruno Bogojević za pobjedu i Rijeka je tada postala neuhvatljiva u završnici prvenstva. Bogojevićev tada prvi gol u najvišem rangu hrvatskog nogometa. Duga lopta Radeljića, pokušat će to stići Ivanović, no Mate Zvonimir Lasić izbacuje u aut. Onako da se našalimo, Mate Zvonimir Lasić da je međunarodni karakter ove momčadi Cibalije, momak iz Širokog Brijega iz kojeg je stigao u Vinkovce. Inače i prezimenjak VD funkcije predsjednika, odnosno predsjednice D. Lasić. Niko Janković pokušava prodati bicikl i pogoditi suprotne rašlje, nije uspio. Od 5. mjeseca 2018. godine nisu igrali Cibalija i Rijeka. Taj posljednji okršaj u završnici posljednje prvoligaške sezone za Cibaliju završio je bez pogodaka 0-0. Primjerice, Petar Rubić je nastupao tada za Cibaliju, inače član i danas ovoga kluba, ali nije u zapisniku. Eto, rezultat koji je i trenutačno na semaforu u 15. minuti. Ovdje je bio sviran prekršaj Nike Jankovića. Vraća loptu Rafa Pereira unatrag. Crnčec i Lasić na stoperskim pozicijama. Crnčec izlazi i daje loptu naprijed prema Pejiću. Pejić se bori sa Bogojevićem. Evo prilike možda za ubačaj, ali obranila se Rijeka. No još nije gotov napad Cibalije. Jurica Bajić udvojen, ali došao je tu Išasegi iz druga plana. Išasegi u 5 metara šalje loptu, nije uspio zahvatiti Miljanić. Zlomislić će to uloviti u ruke. Dva igrača Rijeke su na travnjaku. Jedan je Veldin Hođa, a drugi je Niko Janković. Gledamo još jednom, tu je došao do lopte Išasegi. To istovremeno su udarili po lopti Išasegi i Janković, a kasnije vidimo u nastavku te akcije da je završio na travnjaku i Veldin Hođa. Hođa je na nogama, čeka se još rješenje situacije sa Nikom Jankovićem. Evo Janković je na nogama, idemo vidjeti to još jednom. Dao su nezgodne situacije, istovremeno su udarili po lopti i Šasegi i Janković. Nećemo ni započinjati temu što se sve može dogoditi sa gležnjem u takvim situacijama. Ali s Jankovićem je sve u redu, već se vratio natrag na travnjak, pustio ga je sudac Zebec. Belančić šalje loptu naprijed, međutim vrlo brzo to Riječani osvajaju. Bogojević. Uzeli su loptu momci u crnom, no samo nakratko, već do Hođa gura naprijed prema Grgiću. Grgić ima Crnčeca na sebi. Evo prilike za ubačaj Bogojeviću. Na rub 16-terca izbačeno van. Oštra lopta Radeljića prema naprijed. Za malo je to uspio primiriti Ivanović. Na trenutak se čak i Radeljić uhvatio za glavu, jer mu je djelovalo da je ovo bilo dosta blizu.
Bogojević, duga lopta prema Grgiću. Grgić gleda koga ima u sredini. Grgić pogađa u prvog igrača ispred sebe, to je ponovno Crnčec. Grgić diže prema drugoj strani gdje je Janković. Janković je pao, prekršaja nema, izlazi naprijed Cibalija. Jurica Bajić, daleko ide lopta od Miljanića. Ali Miljanić je na leđima Galešića. I tu je dobio sada po nogama Galešić od rezolutnog Karla Miljanića. Martin Vrdoljak, Karlo Išasegi. Ponovno lopta za Vrdoljaka koji pokušava centrirati. Ne ide kraj Smolčića, bit će out za Cibaliju. 19. minuta dvoboja u tijeku. Dug zalet uzima Karlo Išasegi. Ide lopta prema Petercu u gužvu. A najviši igrač na terenu je Stjepan Radeljić, to se pokazalo i u ovoj situaciji. Odnio je loptu glavom. Dijagonala koju kupi Smolčić. Aut za Rijeku. Držao je pritisak Dejan Petrović, ide lopta naprijed, tamo vreba Alen Grgić. Iz Nove Gradiške Alen Grgić nosi dres Osijeka, dres Slaven Belupa. U svojoj karijeri, najduže u karijeri naravno bio u Osijeku. A zna se kakav je ljut rivalitet između Cibalije i Osijeka. Dvadeset i prva minuta susreta i dalje 0-0. Osim jedne prilike Grgića, jednog udarca i Linkovića preko gola, Rijeka nije previše toga pokazala napadački. S druge strane, jedan pošten udarac imala je Cibalija. U petoj minuti Pejić je pucao, doduše bio je to lak posao za Martina Zlomislića, kapetana i vratara Rijeke danas. Radeljić, duga lopta naprijed. Kupi to Lasić. Išasegi izbacuje u aut. Došao je Grgić skroz na lijevu stranu pokušati izboriti loptu. Izborio je udarac iz kuta. Zagradivši loptu i time što je pustio da izađe u ovu jamu s pjeskom za skoku dalje. Željko Sopić se svađa s jednim navijačom na tribinama, kojeg će sada malo redari primiriti, a Rijeka je u međuvremenu izvela korner. Neprecizan pokušaj ubačaja i Linkovića. Lijepo je tu zaplesao Karlo Miljanić. A onda katapultirana lopta u aut. Dejan Petrović polagano skuplja minutažu nakon što se oporavio od ozljede. Donedavno imao je u rubrici nastupa samo prvo kolo protiv Rudeša. Na nekoliko mjeseci stanke i posljednja 2-3 tjedna može ga se vidjeti i na travnjaku. Rafa Pereira. Naprijed
Ide prema Miljaniću ta lopta, Miljanić je gurnuo prema Pejiću koji je u zaleđu. Radeljić traži naprijed Franju Ivanovića. Ne može se okrenuti. Ivanović kraj mate Zvonimira Lasića. Crnčec. Preko Sračinca i Varaždina. Stigao je do Vinkovaca. Petrović za Ilinkovića. Ilinković vidi da Grgić ulazi iz drugog plana. Grgić neće doći prije do lopte, ali tu je nastradao Križanović. Dobio je udarac u glavu. Ivan Križanović. Odmah je spremna utrčati liječnička ekipa Cibalije. Ostaje ležati i Grgić na travnjaku. Idemo to vidjeti još jednom. Ilinkovićeva dubinska lopta. Išao je Križanović tamo gdje mnogi ni kopačkom ne bi išli. Križanović je na nogama, čeka se još oporavak Alena Grgića, nadamo se da je s njim sve u redu. Slobodni udarac za Cibaliju. Grgić je sugerirao palcem prema gore da će biti spreman nastaviti. Nezgodan sudar. Nadamo se da je prošao bez posljedica. Što se Križanovića tiče, sigurno. A evo i Grgić laganim kasom čeka dopuštenje da se vrati u igru. Laganim kasom prolazi uz out liniju. Iša Segi, samo u Smolčića. Vratio se Grgić na lijevoj strani i evo ga već u prilici da napravi nered pred golom Cibalije. Grgić i Križanović izlazi prema njemu. Evo, 2 minute, 2 sraza. Grgić-Križanović. A ovdje će žuti karton neko zaraditi. Žuti karton zarađuje Martin Vrdoljak. Prvi požutjeli na utakmici, ostaje ležati tamo Smolčić na svojoj polovici. Magični sprej za ublažavanje bolova. Spreja se po desnoj nozi Ivana Smolčića. Pune ruke posla za Enija Krajača, fizija Rijeke. Ovdje u Smolčića ušao David Bosak. A moram priznati da nisam primijetio što je Martin Vrdoljak napravio da bi zaradio žuti karton. Dobio je na kraju žuti karton Bosak, a čini se da je sudac Zebec poništio javnu opomenu Vrdoljaku.
Grgić je ovdje bio u duelu s Belančićem. A ima jedan igrač Cibalije koji nosio i dres Rijeke, to je Marin Belančić, 22-godišnjak iz Pule. U mlađim kategorijama nastupao je i za Rijeku, i za Hajduk, i za sve klubove iz najvećeg grada Istarskog poluotoka, manje više. A put ga je odveo do Cibalije. Evo, pokušat će postati novi Ivan Zgrablić u Vinkovcima. Puležan koji je ostavio duboki trag u ovome klubu. Ilinković radi prekršaj na Bosaku. Standardizirao je svojih prvih 11 Željko Sopić s Jankovićem Frukom i Selahijem, tako da je Linković i nema previše prilika nastupiti u prvih 11 ove sezone. A Janković i Ivanović nisu uspjeli uzeti loptu igračima Cibalije. Bosak izlazi dosta visoko naprijed. S loptom pokušao je kombinirati s Vrdoljakom, ovaj puta dolazi lopta do Vrdoljaka. Bosak, razigrali su se njih dvojica, Rafa Pereira na sigurno do Crnčeca i onda dalje prema Belančiću, dovoljno za pljesak publike u Vinkovcima, za hrabru igru domaćeg sastava. 30. minuta dvoboja i dalje 0-0. Supersport, prva nogometna liga, broji 12 članova. A u ovim trenucima Cibalija je na 9. mjestu s 19 osvojenih bodova. Ok, ima solidnu bodovnu zalihu u odnosu na posljednjih par ekipa koje se nalaze u crvenoj i takozvanoj naranđastoj zoni. Posljednji ispada sigurno, a predposljednji ide u te dodatne kvalifikacije za ostanak. Nešto što nam definitivno nedostaje u Supersport HNL-u. Ali dobro, nedostaje nam što šta u ovim elitnim natjecanjima hrvatskog nogometa, pa možda i finale kupa na jednu utakmicu, a ne ponovno na dvije, što imamo od ove sezone, što je pravi raritet u evropskim okvirima. A sve ostalo igra se na jednu utakmicu, sve ostale faze kupa. Piše na semaforu, a broj 30 ima loptu u nogama. Bruno Bogojević pogodio je Josipa Pejića ispred sebe. Ostala je lopta u igri. Grgić, nije ni on uspio centrirati. Galešić diže to naprijed. Hođa ispred sebe ima Rafu Pereiru. Petrović, ide lopta na krilo prema Grgiću. Grgić će ubaciti, proletio je zrakom Križanović. No lopta tek do Smolčića dolazi na drugoj strani. Ilinković, Janković. Smolčić za Petrovića. Petrović podvaljuje u 16 metara. Spuštena lopta Franjo Ivanović i to je gol. 1-0 vodi Rijeka u 32. Uspjela je Rijeka doći do vodstva. Jedan duži napad Riječana koji je rezultirao pogotkom Franjo Ivanović. Idemo vidjeti cijelu ovu akciju, odnosno ovu završnicu još jednom. Petrović podigao loptu, Hođa spustio za Franju Ivanovića, koji u svom zavičaju zabija pogodak za 1-0. Znamo svi priču da je došao iz Njemačke u Rijeku, ali korijene vuče iz ovoga kraja, iz Vinkovaca. Janković je već u novoj prilici.
ali odlazi lopta daleko, daleko od okvira gola. Franji Ivanoviću je ovo treći pogodak ove sezone u kupu. Dva je zabio u Novskoj i evo sada jedan i u Vinkovcima. Šest tri što se tiče prekršaja, šest prekršaja Rijeke, tri Cibalije. Rafa Pereira će izvesti ovaj prekid za Vinkovčane koji su u velikom broju otišli na kakvih 18 metara od gola Rijeke. Biće na kraju gol out. Išla je lopta prema Miljaniću. Bježi lopta Petroviću. Pejić. Rafa Pereira. Ponovno prema Pejiću. Vrdoljak se izvukao na lijevu stranu. Namješta se na desnu nogu. Vrdoljak to šalje u sredinu. Tamo je Hođa. No drugu loptu kupi Rafa Pereira. Bosak. Iša Segi. Izgubio je korak Karlo Iša Segi u borbi s Nikom Jankovićem, tako da je gol out za Rijeku. Duga lopta Radeljića prema Niki Jankoviću. Janković završava na travnjaku, slobodni udarac za Rijeku. 3-1 što se tiče udaraca u okvir gola. U korist Rijeke i taj jedan je završio u mreži. Dva igrača u živi zid stavlja za svaki slučaj Križanović. A Ilinković će izvesti ovaj prekid. Ilinković prema drugoj vratnici ide lopta. Križanović hvata u ruke. Radeljić je bio najviši u skoku, a tko drugi. Podvaljena lopta prema Miljaniću, Zlomislić brani, no još nije gotovo. Pokušao je Belančić ubaciti, lopta odlazi u korner, šire ruke igrači Rijeke prema prvom pomoćnom Kristijanu Novoselu. Sve čisto. A evo i ovog prekida s druge strane, nešto ranije što se dogodio. Izveden je korner 1-1 što se tiče udaraca iz kuta. Pokušat će to stići Rafa Pereira, čak i zadržao loptu u terenu. No ne zadugo. Portugalac koji je bio igrač Porta i Gimaraeša prije nego što je stigao u Varaždin, a onda i na posudbu u Cibaliju. Radeljić. I Radeljić klizećim startom izbacuje loptu u aut.
Janković iznudio aut za Rijeku. Smolčić će ga izvesti. Traži Ivanovića naprijed. Još jedan aut za Rijeku. Jedna rijetka situacija da ostvari sudac pomiče igrača prema naprijed da izvede aut s točne pozicije gdje se aut i dogodio. Ilinković. Skroz natrag do Radeljića i Galešića putuje lopta. Petrović. Smolčić. Smolčić pod pritiskom, ali Petrović šalje loptu na sigurno do Radeljića i Linković se izvukao na lijevu stranu. Otišao Janković u sredinu, ali Vinkovčani su uzeli loptu, no Petrović kupi ovo ispucavanje, a njegovu dugu loptu ukrotiće Križanović. Jako lijep prodor uz out liniju radi Belančić, međutim nije lopta stigla do Pejića. Crnčec za Lasića kojeg proganja raspoloženi Dejan Petrović. Presikao Crnčec, Pejić. I tu je Pejić napravio u prolasku prekršaj s loptom u nogama i žuti karton je dobio u 41. minuti. Ušli smo u posljednjih 5 minuta prvog poluvremena ovog osnovnog dijela igre plus naravno eventualna sudačka nadoknada, a ovdje prekršaj i slobodni udarac u opasnoj zoni za Rijeku. Crnčec je srušio Hođu. Namjestit će se živi zid. Pozicija idealna za ljevaka za uputiti udarac prema golu, no kod lopte je i Niko Janković koji ima zaista opak udarac. Radeljić je jedan od potencijalnih izvođača i on zna pošteno opaliti iz prekida. Radeljić, čini se da je čak svog suigrača pogodio tamo u gužvi gdje su pokušavali Riječani ometati živi zid. Slobodni udarac za Cibaliju. Osvajaju Vinkovčani loptu i idu prema naprijed. Evo prilike za udarac. Oštro je potegnuo Bajić. U bliži kut je gađao pokraj gola.
Radeljić. Okomita lopta prema Jankoviću, presjekao i Šasegi. Traže sada igranje rukom, igrači Cibalije nisu ga dobili. Radeljić otišao skroz na lijevo krilo. E, sada nedostaje Radeljić u obrani. Bajić gađa u Smolčića i sada će se svirati igranje rukom. Rekao je sudac Zebec sada prema Smolčiću da nije stvar u ruci. Pa ne znam onda u čemu je. Ušli smo u posljednju minutu osnovnog dijela igre. U prvom poluvremenu. Bajić diže loptu u 16 metara. I odlazi ta lopta u gol out. Vidjet ćemo hoće li biti uskoro i sudačke nadoknade u prvome dijelu. Radeljić, ponovno duga lopta naprijed prema Franji Ivanoviću. Petrović. Dolazi Grgić s desne strane i dolazi po tu loptu skroz lijevo. Grgić u sredinu, evo prilike za Rijeku i odbila se lopta Ivanoviću od noge. I to je posljednja situacija koju ćemo vidjeti u prvom poluvremenu. Kraj prvog dijela, nema sudačke nadoknade. Rijeka ima minimalnu prednost pogotkom Franje Ivanovića u 32. minuti. A evo sada i on bio u ovoj posljednjoj situaciji na isteku 45. minute. Idemo na predah. Na poluvremenu vidljiva je odlična forma navijača. Zato igraj i gledaj Supersport Hrvatski nogometni kup uživo. Nogometne vijesti brže od udarca lopte. T-Portal Sport. Ne propustite ni jedan gol. Posjetite T-Portal Sport danas i budite u toku s najnovijim nogometnim događanjima. T-Portal Sport. Ostalo nam još samo zaključiti prvo poluvrijeme utakmice Supersport Hrvatskog nogometnog kupa osmine finala između Cibalije i Rijeke. Dakle, Rijeka vodi 1-0, a evo nam i završne statistike. Posjed logično na strani Riječana i količinski po udarcima. Riječani su tu bili dominantni, 8 udaraca, 5 u okvir gola. S druge strane i Cibalija je pokazala zube u nekoliko navrata, 3 udarca, od toga dva put je morao Zlomislić intervenirati, uz to da je u 37. minuti morao je biti brz da stigne do lopte jer je Miljanić išao sam pred njega. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve što se tiče prvoga poluvremena. Do početka drugog dijela, srdačan pozdrav iz Vinkovaca. Thank you.
Ostavljao sam srce na terenu. Išao i glavom na kopačku. Srećom je tvrda. Kad igraš srcem, trebaš i paziti na njega. Budi i ti dio kampanje Pokaži srce, kojom prikupljamo sredstva za preventivne zdravstvene preglede sportaša. Srcem u igri. Igrom za srce. Pokaži srce. Škiljim, škiljim, škiljim ja, slika mi mutna sva. Škiljim, škiljim, škiljim ja, ne moram, ne trebam. Ej, brale, brale, moram hitno ić mirit oči. Alo, doktoranda, kada mogu doći? Svim sportskim znalcima poznat je ovaj osjećaj. Listić je skoro pa dobitan, ali onaj jedan susret još traje i sve je moguće izgubiti. Ali od sada cash outaj. Nova opcija koja ti omogućuje isplatu prije nego događaj na listiću završi. Supersport cash out. Isplati dobitak prije posljednjeg zvižduka. Odmoriti u Swap Bet. Lovi iskustva i najbolje tečeve. A zatim uzmi predah i svoj jackpot. Odmori u igri i ulovi svoj Swap Bet jackpot. Skini novi PSK app. Uzmi odds booster i povećaj si dobitak. Svakog vikenda. Isprobaj novi PSK app, jer na bolje se lako priviknuti. PSK. Poštovani gledatelji Max Sporta, srdačan pozdrav još jednom iz Vinkovaca. U iščekivanju smo početka drugog poluvremena utakmice osmine finala Supersport Hrvatskog nogometnog kupa između Cibalije i Rijeke. Nakon prvih 45 minuta Riječani vode s minimalnom prednošću od 1-0. Franjo Ivanović bio je strijelac u 32. minuti susreta. Čeka se još uvijek izlazak prvotimaca jedne i druge momčadi na travnjaka. U ovim trenucima ono što golica maštu svima ispred TV ekrana, sigurno je ko će eventualno ući na početku drugoga dijela, ali o tom potom. Idemo mi odraditi još jedan promidžbeni blok. Kako odmoriti u Swap Bet? Za početak preuzmi naš bonus dobrodošlice. Te se opusti i zabavi igrajući. Odmori u igri u Swapbet bonus dobrodošlice do 700 eura. Swapbet, odmori u igri. Božiću, o Božiću, baš volim svoju rodbinu. Tetka veli komaci, ajmo te oženiti. Mama želi unuče, a ja joj kupih papuče. Imam najvažnije pitanje za tebe. Jesi ti meni sretan? O Božiću, o Božiću. Nogometne vijesti brže od udarca lopte. T-Portal Sport. Ne propustite ni jedan gol. Posjetite T-Portal Sport danas i budite u toku s najnovijim nogometnim događanjima. T-Portal Sport. Jako sport. Ponosni sponzor brojnih sportaša i sportskih klubova. We are team. U Autozubaku pronađi svoj rabljeni automobil kojeg ćeš voljeti. Provjeri ponudu rabljenih automobila svih marki na autozubak.hr i zaljubi se već danas. Skini novi PSK app i odigraj Champions Bet Builder. Uz okladu bez rizika. Isprobaj novi PSK app, jer na bolje se lako priviknuti. PSK. Svi.
pravim sportskim znalcima poznat je ovaj osjećaj. Listić je skoro pa dobitan, ali onaj jedan susret još traje i sve je moguće izgubiti. Ali od sada cash outaj. Nova opcija koja ti omogućuje isplatu prije nego događaj na listiću završi. Supersport cash out. Isplati dobitak prije posljednjeg zvižduka. Poluvremenu vidljiva je odlična forma navijača. Zato igraj i gledaj Supersport Hrvatski nogometni kup uživo. Još uvijek čekamo prvotimce jedne i druge momčadi da istrče na travnjaka. U debelim jaknama griju se i igrači Aurelije Futsal, jednog od najboljih sportskih kolektiva trenutačno u gradu na Bosutu. I momcima koji pretendiraju na ulazak u Supersport Hrvatsku malo nogometnu ligu, najviši rang hrvatskog futsala. Zabavljaju se i gostujući navijači, pripadnici Armade. Upravo su i Vinkovčani istrčali u ovim trenucima na travnjak stadiona Cibalije i čini se da kod domaćina neće biti nekakvih promjena. Sudeći po broju crnih dresova, na terenu čekaju se još Riječani da izađu natrag na travnjak. Tu je i domaći strateg Siniša Sesar koji je odlučio dati povjerenje isto 11 orki i u nastavku. Ivan Križanović nije imao previše posla na golu Cibalije u prvome dijelu, međutim ono što je imao u pravilu je odradio na visokoj razini, izuzev naravno one jedne situacije gdje je lopta otišla u mrežu pa je Rijeka i povela, iako tu on ima najmanju krivicu za taj pogodak, da se razumijemo. Čekaju se još uvijek Riječani, igrači Cibalije su spremni za nastavak, naravno čekaju se i suci. Čini se da će Rijeka mijenjati, tamo je spreman ući u igru Danilo Felipe de Melo Veiga. I čini se da će to biti jedina promjena u redovima Rijeke. Dakle, uz out liniju gledat ćemo jednog novog igrača. Evo nam i ostatka riječke družine koji izlazi na travnjak stadiona Cibalije. A uskoro ćemo doznati umjesto koga će ući Veiga. Čini se da će to biti s brojem 27 Silvio Ilinković. Zanimljivo. Dakle, vjerojatno će Veiga onda na desnu stranu, a Grgić naprijed. Dobro, vidjet ćemo kako će se to sada posložiti sve, s obzirom da je izašao vezni igrač. Sve je spremno za početak drugog dijela, dakle Danilo Veiga ide na poziciju desnoga beka, na poziciju lijevoga krila preselio je Bruno Bogojević, a Niko Janković ušao je u sredinu terena. Eto, to su te rotacije koje su napravili Riječani uoči početka drugog dijela s tom jednom zamjenom. Evo već lopte kod Jankovića, dodao je samo do Bosaka, ali ponovno je i osvojio. Grgić može ubaciti, Grgić to i čini. Evo kornera za Rijeku. Nakon svega 20 sekundi igre u drugom dijelu. Crnčec je izbacio loptu u korner. Sam Niko Janković izvešće ovaj prekid za goste iz Rijeke. Manje se igralo u drugom dijelu nego što traje izvođenje ovog kornera, ali napokon evo Janković šalje oštru loptu 5 metara. Pokupio je to Bogojević, Grgić diže ponovno u 16, tu je dosta riječkih igrača, Radeljić odložio prema Smolčiću koji gađa pokraj gola. Evo prve konkretnije prilike za Rijeku odmah na početku drugog dijela. Zanimljivo
Zagradio je Radeljić loptu, ostavio rolicu za Smolčića. Prohujalo je ovo uzvratnicu. A ovdje čini se Miljanić nastradao kod Cibalije. Nakon sudara s Veigom. Slobodni je udarac za Rijeku. A Miljanić je na nogama. Bajić. Dobro do Ljaka. Iša Segi šalje loptu na riječku polovicu, no samo do Radeljića koji odmah traži dugom loptom Alena Grgića. Pejić je dao naprijed prema Pelančiću koji se sudario s Petrovićem. Ništa nije dosuđeno. Već se igra nastavlja dalje. Finu je tu dao Belančić po nogama Petroviću. Zaleđe Brune Bogojevića. Evo vidjeli smo još jednom kadar koji pokazuje u kojem trenutku je upućena lopta prema Bogojeviću. Belančić do Veige samo ide lopta. Hođa primio i smirio za Bosaka. Vrdoljak. Aut za Cibaliju. Belančić traži Miljanića. Miljanić u čvrstom zagrljaju. Vrdoljak. Vrdoljak je pokušao prema Belančiću provući loptu, no ne ide kraj Veige. Na lopta prema Križanoviću koji će to uspjeti mirno očistiti. Rafa Pereira diže samo do Veige. Radeljić je pokupio loptu. Janković. Smolčić diže prema Bogojeviću. Iša Segi prati Bogojevića i bit će out za Rijeku. Dug zalet uzeo je Smolčić. Ide lopta u 16 terac. Izbacili su to igrači domaćeg kluba. I tu je slobodni udarac iznudio Karlo Miljanić. Zaustavljanje nepropisno. Brzo su to Vinkovčani izveli. Iša Segi naprijed prema Vrdoljaku, no tu je Radeljić. Odvila se lopta od Vrdoljaka, ali ostaje u igri. Evo prilike za ubačaj. Radeljić je to blokirao. Ali čini se da je tu dobio i nezgodan udarac u glavu. Slobodni udarac za Rijeku, a sada i Ultrasi dižu svoju koreografiju. Više od stoljeća duga je povijest ovoga kluba. 1919. godine osnovan je klub. Nažalost, baš te 2019. kada se slavila 100-godišnjica kluba,
Cibalija je čak izbačena u treći rang hrvatskog nogometa nakon što je ispala iz prve lige jer nije dobila licencu za drugu. Ali uspjeli su se Vinkovčani trnovitim putem vratiti do drugog ranga hrvatskog nogometa, a sigurno da svi u Vinkovcima priželjkuju ponovno taj dan kada će Cibalija ući među 10 najboljih klubova u Hrvatskoj. Ali onako kao nepristrani promatrač, prije svega bilo bi dobro da ovo što na kraju piše, čvrsti temelji, da se to uspostavi pa da se onda osigura i sigurnost dugoročna kluba, a rezultat će nakon toga i doći. Rekao hranije, Vukovar je preuzeo primat u ovoj županiji. Osijek je naravno priča za sebe, a zaboravih spomenuti i Zrinski koji je tu izronio posljednjih par sezona, ušao u Supersport prvu nogometnu ligu i drži sam vrh poretka. Veiga vraćen unatrag do Galešića i Radeljića. Petrović prema Grgiću ide lopta. Grgić će sačuvati, izbacit će, odnosno izaći će lopta u auta. Imao je jedan sudar s pomoćnim sucem Kristijanom Novoselom. Kratko Veiga za Grgića. Veiga, ljevica u 5 metara, odbila se lopta do Bogojevića. Bogojević, ništa na kraju, ispucat će Mate Zvonimir Lasić. Naprijed Belančić. Nema prostora gurnuti loptu prema Pejiću, pa mora preko Rafe Ferreire ići to do Crnčeca i skroz do vratara Križanovića koji šalje loptu out. Što je tu je, kaže Križanović. Nastavlja se igra dalje. Veiga traži rješenje. To će biti Franjo Ivanović. Veiga ostao bez lopte. Vrdoljak naprijed prema Miljaniću koji nije uspio ukrotiti tu loptu. Blokirano ispucavanje Galešića. No aut je za Rijeku. Radeljić. Nema prekršaja, igra se nastavlja dalje. Pokušaj duplog pasa na relaciji Bosak Miljanić nije prošlo. 10 minuta igra je za nama u nastavku. Rijeka i dalje ima tu minimalnu prednost iz prvog dijela, a ima jednu priliku u drugom. Kada je Smolčić gađao pokraj gola, gledamo još jednu situaciju nakon koje je sudac Mario Zebec porazgovarao sa Nikom Jankovićem. I sada će se svirati prekršaj za Rijeku. Ništa od ove oduzete lopte. Grgić je završio na travnjaku. I tu će biti žutih kartona. Broj 3, Marin Belančić. Idemo to vidjeti još jednom. Odnio je loptu, a u nastavku i Grgića Belančić. Žuti karton dao mu je sudac Zebec, kojeg se inače sjećamo iz jedinog finala Kupa Hrvatske koji je odigran na ovome stadionu.
2018. godine. Igrali su Dinamo i Hajduk jednu utakmicu visokog intenziteta i rizika. Dinamo je slavio 1-0. Bilo je repova nakon tog dvoboja. A što tek reći o onom jedinom finalu kupa koji je Cibalija igrala na Maksimiru 99. Nekako ova dva kluba veže ta 99. Nesretna i za jedne i za druge. U svega par dana Osijek je srušio snove i jednima i drugima. Rijeka je ostala bez naslova prvaka, a Cibalija bez osvojenog kupa. Na kraju kozmička pravda za Riječke, riječkih navijača je zadovoljena u proljeće 2017. godine. I to upravo na utakmici 35. kola na Rujevici protiv Cibalije. 4-0 završio je taj dvoboj i tada je postalo i službeno da je Rijeka novi prvak Hrvatske. Točku na i na tom dvoboju stavio je igrač koji je ponikao upravo Cibaliji, Dario Župarić. Cibalija svoju kozmičku pravdu nije dočekala. Tako da to finale kupa iz 99. ostaje najveće ostvarenje za ovaj klub u samostalnoj Hrvatskoj. Čak je u stvari i jučer uoči ovog dvoboja bila i premijera nadopunjenog izdanja dokumentarca Pomrčina Rabuzinova sunca. Pa i sam sportski direktor Vinkovčanin Darko Rajić Sudar došao na promociju tog filma. Inače, akter tog kultnog finala 99. godine i jedan od vlasnika crvenog kartona iz tog okršaja. Ali dobro, 24 godine kasnije, a najstariji igrači Cibalije rođeni su te 99. Idemo mi dalje. Martin Vrdoljak je srušen. Slobodni udarac za domaći sastav. Uzeo je loptu Rafa Pereira. On će izvesti ovaj prekid. Pereira diže loptu u 16. Naravno da je najviše u skoku ponovno bio Radeljić. Naprijed je Hođa, kao najistureniji igrač Rijeke. Hođa pokušao je zaobići Šasegija. Lasić za Bajića. Ali Bajić predaje loptu točno Petroviću u noge. I tu je sada ostao zaboravljen Hođa. Zaleđa nema, Hođa povratna. Ivanović, obranio je Križanović. Odlična intervencija vratara Cibalije u 60. minuti. Usudio bih se reći iz ovoga kuta da je s razlogom pomoćni sudac zadržao zastavicu dolje. Korner za Rijeku. Dobra obrana Križanovića nakon udarca Ivanovića. Janković izvodi korner. Janković u 5 metara prenešeno na drugu stranu. Smolčić je bio na toj lopti, no nitko je nije poklopio prema golu Cibalije. Ljut je Miljanić zato što je dosuđen aut za Rijeku. Molčić, još jedan dug ubačaj prema Grgiću. Bogojević, Bogojević pokušava iz okreta, blokiran. Veiga šalje loptu na 18 metara. Grgić prenio, Bogojević se bori da dođe do te lopte na kraju. Novi aut za Rijeku, pritisak gostiju traje i dalje.
Veiga će izvesti aut. Kratka kombinacija sa Hođom. Hođa zatvoren. Zagradio je pristup lopti Martin Vrdoljak. Radeljić najviši u skoku, lopta ide odmah prema Grgiću. Grgić ostao čisto bez posjeda, Pelančić je uzeo tu loptu. Vrdoljak. Rafa Pereira. Ponovno Vrdoljak. Ide Grgić prema njemu. Vrdoljak ostaje bez lopte. Hođa ju je oduzeo. Hođa odmah pokušava naprijed pronaći Ivanovića. Vrdoljak, teško da će ova lopta stići do Miljanića. Dvostruka zamjena sprema se u redovima Rijeke. Momo Jansane i Emanuel Banda. Afrička ekipa ulazi ugrijati se u prohladnim Vinkovcima. Jansane ide na krilo umjesto Brune Bogojevića. A s igrom je završio i Dejan Petrović. Na njegovu poziciju ide Emanuel Justin Rabi Banda. Momo Jansane predstavio se riječkim navijačima upravo u Supersport Hrvatskom nogometnom kupu na utakmici protiv Libertasa. Debitirao je i to s dva pogotka. A sada je dobio priliku s klupe. Otprilike oko pola sata igre. Ako se uračuna i potencijalna sudačka nadoknada. Bosak ostao bez lopte, Hođa to odmah gura naprijed prema Ivanoviću. U sredini je samo Grgić. Ivanoviću 16. Povratna. I opaliće točno u ruke Križanovića Emanuel Banda. Stigao je nedavno Banda i do prvog pogotka u Supersport HNL-u. Protiv Varaždina je zabio. Jansane. Jansane prema Ivanoviću. Crnčec je ispred njega. Dvadeset minuta igre je za nama u nastavku. I dalje stoji taj rezultat iz 32. minute kada je zabio Ivanović. Dvije odlične prilike imala je Rijeka u nastavku. U 47. Smolčić nakon duže akcije poslije udarca iz kuta. I u 60. Ivanović na dodavanje Hođe. Banda samo primirio za Vrdoljaka. Bajić, Iša Segi. Vrdoljak pa ponovno Bajić. Nije došao do te lopte Iša Segi. Bajić je srušio Jansanea. Na nogama je Bajić. Na trenutak je završio na travnjaku.
Napucala ga je lopta. Nezgodno točno u slezenu. Prekršaj je nad Karlom Išasegijem. Napravio Niko Janković uz kiseli osmih na licu. Karlo Išasegi svojedobno postao je i viralan s nastupom u drugoj HNL zato što je čovjeku doslovno na utakmici sletjela papiga na rame. Taj video se još može naći na bespućima interneta. Pa slobodno, ako niste pogledali, pogledajte. Vrdoljak. Vrdoljak daje naprijed prema Peću i na kraju ništa od udarca prema golu Rijeke. Ali ovo je bilo opasno. Rijeka vodi, ali i dalje to je samo jedan pogodak razlike. Evo, novog ubačaja u 5 metara. Prilika je za udarac. Belančić, Vlažnjak i onda u blok. Ali zato sada Franjo Ivanović ima puno, puno prostora. Vuče loptu na drugu stranu. Grgić utrčava u sredinu. Majstorska obrambena intervencija Lasića. Čisto oduzeta lopta. Gledamo tu obrambenu reakciju, a gledamo i ovu dugu loptu koja je išla naprijed prema Pejču. Evo, malo uzbuđenja u kratkom periodu i s jedne i s druge strane. Lopta koja bježi od Veige, pa se mora vratiti koji korak unatrag da je ukroti. Grgić. Grgić povlačen i to je slobodni udarac za Riječane. Povukao ga je Josip Pejić. Banda će izvesti taj prekid. Nudi mu se Veiga. Odustao je od te namjere Banda. Dignut će to u 16 metara. Tamo je Jan Sané. Pokušao doći do te lopte, ništa od toga. Radeljić izbacuje loptu, ali nije on posljednji dirao, već je to bio Miljanić. Došlo je tu do kontakta između njih dvojice, a mi smo ušli u posljednjih 20 minuta. Ove utakmice, da, tu je Radeljić u nastavku nakon što je ispucao loptu, pogodio i koljeno Miljanića. Sigurno da je zaboljelo. Crnčec će poslati dugu loptu samo za u pravilu besposlenog Zlomislića. Bliži se kraju ova polusezona za Rijeku. Može se reći za sada vrlo uspješna. Još je ostalo samo čvrst start. Slobodni udarac za Cibaliju. Pričat će se Banda. Belančiću. Da, ostalo je još nakon ovoga dvoboja odraditi dva kola HNL-a prije odlaska na predah. Rijeka kod kuće igra protiv Slaven Belupa, a onda i protiv Rudeša. Trenutačno na drugoj poziciji sa 7 bodova minusa i utakmicom manje u odnosu na vodeći Hajduk.
iz dva boda prednosti, ali i utakmicom više u odnosu na Dinamo. Rijeka još odrađuje svoje posljednje utakmice u polusezoni. Cibalija ide na godišnji odmor nakon ovoga dvoboja. Presjekao je ovu loptu Iša Segi, tražio se Jan Sané. Ide Iša Segi, proganja ga Janković. Radeljić precizno do Jan Sanéa. Banda. Odbija se lopta u aut. Smolčić ponovno iz druge atletske staze uzima zalet za ubaciti ovu loptu u sredinu. To je Ivanović. Ivanović nije uspio putiti udarac. Jan Sané u sredinu. Janković. Još nije gotovo. Ivanović. I to je gol. 2-0. 73. minuta. Podebljala je Rijeka prednost. Igrači Cibalije protestiraju kod sudca Zebeca. Sugerirali su da je bilo nekako igranje rukom. Sigurno da ćemo vidjeti ovu akciju iz više kuteva, pa ćemo i tu enigmu riješiti. Idemo pogledati još jednom tu cijelu akciju. Ivanović je tu prvotno bio zaustavljen. Jan Sané u Jankovića. I onda na kraju Ivanović zabija. A tu se gledalo, odnosno tražilo se eventualno igranje rukom Nike Jankovića, a iz ovoga kuta, s obzirom da je normalno njegovo tijelo zaklonilo loptu, čini se da ga je pogodila u tijelo. Prema riječima jednog čuvenog HNL komentatora, bilo kako bilo, pogodak je upisan Franji Ivanoviću. I nastavljamo dalje. Slobodni udarac za Cibaliju. Odavdje se može i pokušati iznenaditi Zlomislića ili ubaciti loptu u srce šesnaesterca. Bajić je taj koji je srušen. A upravo je i on ostao kod lopte. U 75. će izvesti taj prekid. Morat će se još korak dva udaljiti od Bajića, živi zid Rijeke. Vega i Jan Sané ne razumiju hrvatski i ne znaju što znači korak unatrag. Ali pokazao je gestom sudac Zebec što trebaju učiniti. Bajić, ide ta lopta u 16, Zlomislić odbio i zabila je Cibalija. 2-1. Miljanić. Još nije gotovo. U 73. zabila je Rijeka za 2-0. U 75. Evo Cibalije ponovno tu na minus 1. Odbio je loptu Zlomislić. A Karlo Miljanić drži ovu utakmicu neizvjesnosti. Ako neko bude pitao Karla Miljanića u kojoj sezoni si zabio najvrijednije golove, onda može reći da je u ovoj zabio dvama prvacima Hrvatske. Zabio je Zagrebu u prvom kolu kupa i sada Rijeci. Ali nema previše uzbuđenja na klupi Cibalije. Za sad sprema se tek prva zamjena kod Vinkovčana dok Rijeka napada.
Grgić petom lijepo, blokiran je tamo Smolčić, koji je ostao ležati u 16-tercu Cibalije. Banda, dvojica su na bandi. Lopta je za Cibaliju, a ide zamjena. Jurica Bajić, koji je sve zakuhao za ovaj pogodak, izlazi iz igre. Filip Lišnić ulazi umjesto njega. Rekao smo na početku susreta da je ovo izuzetno mlada momčad Cibalije, pa tako izlazi 23-godišnji Bajić. Zamijenit će ga jedan od starijih igrača, 24-godišnji Filip Lišnić. Ima još jednog vršnjaka, Lišnić na klupi, Rene Šarić, također 24 godine, i to su najstariji igrači u kadru trenera Siniše Sesara. A ovim pogotkom koji je zabio Miljanić, upravo se priključio Lišniću kao jedinom igraču koji je postigao dva pogotka ove sezone u kupu. U dresu Cibalije, naravno. Odlazi lopta u aut. Pobjegla je preko noge Lasiću. Smolčić traži Ivanovića naprijed. Dobro postavljen u skoku Lasić. Još jedan aut koji će izvesti Smolčić. Jansane. Smolčić. Nudi se Hođa. Hođa je i dobio loptu. Hođa. Duga lopta prema Grgiću. Podignuta zastavica. Označeno zaleđe. Na kraju nije ni Jansane uspio uputiti udarac. A ide zamjena kod Rijeke. Vrag je odnio šalu. Ulazi Marko Pašalić umjesto Franje Ivanovića. Dva gastarbajtera u riječkoj slačionici. Za Ivanovića smo spominjali da iz ovih krajeva, a i Pašalić također. Dva gola zabio je Ivanović u ovome dvoboju, a novopečeni hrvatski reprezentativac Marko Pašalić dobio je 10 minuta plus sudačku nadoknadu. Imao se s kime Ivanović pozdraviti po izlasku iz igre. Traže Vinkovčani prekršaj, nisu ga dobili. Banda produžuje loptu prema Grgiću, koji je završio na lijevome krilu. Grgić je ostao bez lopte, orobio ga je Karlo Išasegi. Belančić. Belančić ide naprijed. Belančić i dalje s loptom, na kraju će to ipak doći do Pejića. Brdoljak. U posljednju liniju gdje je Lasić. Momo Jansane osvaja skok. On je preuzeo Ivanovićevo mjesto središnjeg napadača. Grgić je preseljen na lijevo krilo, a Pašalić igra na desnom. Sprema novu zamjenu i Siniša Sesar. Leandro Samper Kajmanke će ući u igru za ovih posljednjih 10 minuta. Jansane. Jansane, nesporazum s Jankovićem gdje mu treba dati loptu. Miljanić. Miljanić je zadržao loptu. Radeljić na trenutak samo prekinuo napad Cibalije koji dalje traje. Belančić. Pejić. Pejić ulazi u sredinu.
Bejić od bloka ide lopta u ruke Martina Zlomislića. Ostaje ležati na travnjaku Josip Bejić. Taman da se napravi zamjena i to je to od Pejića za danas. Umjesto njega ulazi Leandro Samper Kajmanke. Pridigao se Josip Pejić na noge. Dobit će pljesak domaćih navijača. Devetnaest godina je Portugalcu koji je ušao u igru. Aj dalje se drži za leđa Josip Pejić. Belančić za Leandra Kajmankea. Razumije se definitivno s Danilom Veigom s druge strane terena. Hođa lijepo prenio loptu kraj Lišnića. Duga lopta Radeljića. Jansane. Janković prema Bandi. Banda je u dobroj poziciji. Nije uspio putiti udarac. Grgić! 3-1. Zabio je Alen Grgić. 84. minuta. Da ne bi bilo drame. Utrčao je Banda. Odbila se lopta do Grgića koji je precizan, gađa malu mrežicu i podebljava prednost Rijeke. Zabio je Libertasu, sada zabija i Cibali u kupu. Probudio je taj pogodak Miljanića u 75. minuti i nadanja domaćih navijača, međutim, evo, 84. Grgić ponovno vraća Rijeku na plus 2. 29. rujna 2012. godine, dakle, prije nešto malo više od 11 godina, posljednji puta je Cibalija pobjedila Rijeku na ovom tu terenu, bilo je 4-1. Tada Rijeci nije pomogao ni najbolji igrač na svijetu, Mato Neretljak. Šalu na stranu. Mate Mitrović je igrao za Cibaliju u tim trenucima. Danas igrač Rijeke. Ide nova zamjena kod Rijeke. Izlazi strijelac trećeg pogotka, Alen Grgić. A umjesto njega ulazi Steven George Junčaj. Amerikanac, albansko-crnogorskog porijekla, čiji otac ima prste u slovenskoj ligi u Gorici, kao u stvari neka vrsta vlasnika kluba. Hođa za Veigu. Radeljić.
ljevoj strani je Smolčić. Hođa. Ide napred Hođa. Janković je ljevo. Hođa vraća do Smolčića. Danas je utorak, dakle za 6 dana bit će ždrijeb četvrtfinala Supersport Hrvatskog nogometnog kupa, nema više koeficijenata. Dakle, u potpunosti otvoren ždrijeb. Cibalija je ostala jedini niželigaš koji je još imao šansu ući u četvrtfinale. Dakle, ove sezone bez drugoligaša u ovoj fazi, odnosno u idućoj fazi kupa prošle sezone. Rudeš i Brsk iz Bijelog brda su se plasirali do četvrt završnice. Igrao je rukom Belančić. A ranije smo mogli vidjeti Grgića kako se grli sa svojim suigračima i stožerom na klupi nakon što je izašao iz igre. Dobra partija Alena Grgića. Marko Pašalić. Odbila se lopta od Vrdoljaka skroz do Ivana Križanovića. Duga zima sada je, dug zimski san pred Cibalijom prije nastavka drugog dijela sezone. 17 kola od ukupno 33 koliko se igra u Supersport prvoj nogometnoj ligi je za Vinkovčanima. Prije svega borba za očuvanje tog drugoligaškog statusa. A ovdje Veiga hita po desnoj strani. Veiga, prizemna lopta koja će doći samo do Bosaka. Zapeo je za loptu Bosak, pa se malo i usporio napad Cibalije. Sprema se trostruka zamjena u redovima domaćina. Leandro Kajmanke nije uspio primiriti tu loptu. Miljanić se bio izvukao lijevo i bio je sam. Miro Soldo, Lukas Bujić i René Šarić ući će u igru kod Cibalije. Odraditi par minuta na travnjaku. A ja podsjećam još jednom da nakon ovoga dvoboja ostaje još okršaj između Varaždina i Istre u kupu. Utakmica koja će također odmah nakon ove biti u izravnom prijenosu na Max Sportu i u stvari ponovljeni par iz posljednjeg kola Supersport HNL-a. Doduše, taj dvoboj igrao se u Puli. Istra je slavila s 2:0 protiv Varaždina. Sada se Varaždinci u kupu imaju priliku revanširati na svom terenu. U zaleđu je Niko Janković i sada će se obaviti te tri zamjene. Martin Vrdoljak izlazi iz igre, ulazi Lukas Bujić. Izlazi i David Bosak, ulazi René Šarić. I još ćemo vidjeti umjesto koga će Miro Soldo ući u igru. Umjesto Josipa Pejića, odnosno pardon, umjesto Karla Miljanića. Dobit će pljesak, strijelac, pogotka za Cibaliju. No, nije bilo dovoljno za Vinkovčane u ovom dvoboju, međutim, sigurno da je u tim trenucima kada je postigao pogodak, Karlo Miljanić razveselio domaće navijače. No, jednostavno Rijeka i njena kvaliteta, to je neka druga sfera u odnosu na Cibaliju. Puno posla u ovoj 90. minuti i sad već 91. za četvrtog suca Tonija Dadića, koji će nam uskoro pokazati koliko će se igrati minuta sudačke nadoknade, a sudačka nadoknada je već krenula teći. Banda. 3 minute sudačke nadoknade. A 30 sekundi iste je već i prošlo. Radeljić vraća do Zlomislića. Jako je ljut Željko Sopić na Radeljića nakon ovog povratnog pasa prema vrataru. U utakmici uvijek od prve do posljednje minute Željko Sopić, iako je u stvari rezultat na strani Rijeke. I u stvari samo
na neki način formalnost nas dijeli od riječkog ulaska među osam najboljih. Dosta prekršaja u nastavku. 13-6 na kraju što se udaraca tiče. Rijeka je nekakav svoj prosjek ove sezone gotovo pa zadovoljila, zna to Rijeka i više gađati prema protivničkom golu. 9 udaraca u okvir gola. 6 obrana opisao je Križanović. Ali 3 puta su ga Riječani uspjeli svladati. 2 puta Ivanović, 1 Grgić. Slavonska turneja gotovo da je završena za Rijeku, a onda slijedi povratak na Kvarner, gdje će se na Rujevici odraditi još ove posljednje dvije utakmice jesenskog dijela prvenstva. A ono što također treba napomenuti u ovim trenucima dok se još formalno treba završiti utakmica, predstavlja se i projekt Nove Kantride, što ponovno golica maštu riječkim navijačima koji bi se pod svoje svete stijene htjeli vratiti što prije. A nadamo se naravno nakon Opus Arene da ćemo dobiti još jedan moderan stadion. Što prije to bolje. Uzeo loptu Hođa, vratit će je unatrag. Ističe i 3. minuta sudačke nadoknade i sudac Zebec označit će kraj ovoga dvoboja. Rijeka je ušla u četvrtfinale, pridružila se Gorici, Dinamu, Hajduku, Lokomotivi, Rudešu i Osijeku. Čeka se još samo jedan 8. sudionik četvrt završnice Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. 2 gola Ivanovića i 1 Grgića za potrudu prolaska. S druge strane, Miljanić je bio jedini.